druga, čestitati svima koji su njima sudjelovali, svima koji su ostvarili podršku naših sugrađana. Posebno želim zahvaliti svim našim sugrađanima koji su dali povjerenje kandidatkinjama i kandidatima Hrvatske demokratske zajednice i naših partnera. Naš rezultat je jako, jako dobar, pobjednički, naravno kao što smo i očekivali, kada se pogledaju ukupni rezultati i na razini županija i gradova i općina, Hrvatska demokratska zajednica će ponovo iz ovih izbora izaći kao stranka koja u petoj godini mandata naše vlade u budućnosti u iduće 4 godine ima i najviše župana, i najviše gradonačelnika, i najviše općinskih načelnika. Gdje je razlika dohvatljiva, posebno mi je to drago u Primorsko-goranskoj županiji, gdje po prvi put, koliko ja znam, župan Komadina nije pobjedio u prvom krugu, već ide u drugi krug i to protiv bivšeg ministra turizma i predsjednika odbora za vanjske poslove Hrvatskog sabora, Garija Kapelija. Što se tiče gradova, također evo mogu čestitati prije svega Ivanu Radiću na sjajnoj uvjerljivoj utakmici u prvom krugu u gradu Osijeku, gdje on sa oko 40% ide kao izraziti favorit u drugi krug. Vjerujem da ima već formiranu i većinu u gradskom vijeću. Također čestitka je Vici Mihanoviću koji je drugi u prvom krugu, tako je bio drugi u prvom krugu prije 4 godine Andru Krstulović Opara, pa smo onda pobjedili. Dat ćemo maksimalnu podršku Vici Mihanoviću da pobjedi u Splitu i da HDZ uz Osijek koji će sigurno osvojiti zadrži i Split.